Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video u kojem s vama dijelim jedno svoje subotnje druženje s prijateljicom uz suši i potpuno zdrave keksiće i kuglice koje smo tom prilikom napravile. Pa ako ste i sami u potrazi za zdravim poslasticama ili nam se jednostavno želite pridružiti u ovom našem veselom ženskom druženju, udobno se smjestite i uživajte! Ovo druženje koje danas s vama dijelim je zapravo nova poboljšana verzija tipičnih subotnjih druženja mene i moje, kako ja zovem, Natašite, kakva smo prakticirale godinama prije nego se ona odselila u drugu državu. Ne moram vam ni govoriti koliko su nam nedostajala tih nekoliko godina što je nije bilo, ali to je sad nebitno jer mi se moja Natašita nedavno vratila, a mi smo nastavile tamo gdje smo stale. Zapravo s jednom velikom promjenom, jer naime u ovih nekoliko godina nam se objema malo promijenio ukus, pa umjesto nekadašnjih bakanalija koje bismo si priuštile ovim povodom, i to bogato punjenih toplih sendviča i kojekakvih slatkiša, sad nam se objema jedu ipak manje količine hrane, a biramo i puno zdravije varijante. Moram priznati da je ona tu ipak isključivija od mene, ali zaista mi je divno kako i stotinama kilometara udaljene nekako baš slično rastemo i razvijamo se i tako je oduvijek bilo sa nama dvijema, što ove naše prijateljstvo čini još čvršćim i posebnijim. Ali da, vjerojatno ste vi stariji sami primijetili kako s godinama nekako manje jedemo nego što smo mogli dok smo bili mlađi. Mislim, barem bi tako trebali, jer s godinama usporava metabolizam. Pa tako onda prirodno dođe da biramo finiju i zdraviju hranu, ali to zaista nije problem kad ima toliko divnih, zdravih grickalica koje su čak i finije od nekih standardnih. Te smo večeri planirale raditi zdrave keksiće od Zobi, za koje sam ja htjela da ona proba, i energetske kuglice koje se ne peku, a koje mi je ona otkrila i za kojima smo ja i dragi, nećete vjerovati, instant poludjeli. Toliko su preukusne i baš mi je on rekao da vam to moram pokazati, tako je nekako i nastao ovaj video. A prije sveg tog slatkoga sam htjela napraviti neki mali slani snack, pa sam se sjetila sušija jer je savršen za lagano uživanje uz film, a nije prezasitan, obzirom da je ovo već bilo kasno navečer. Ovdje vam neću ulaziti u detalje oko pripreme sušija jer sam to već pokazala u jednom videu, pa ću vam samo staviti link ispod ovog ako vas zanima. Nakon što sam pripremila suši, izvadila sam sve sirovine koje su nam trebale za pripremu i baš sam htjela usporediti datulje koje imam doslovno već nekoliko godina s novima koje sam baš zato kupila i tako sam se iznenadila kad sam vidjela da nema neke pretjerane razlike. Stvarno fascinantno voće. I u to je stigla moja Natašita i time započinje naše subotnje druženje, zaista prepuno smijeha jer ona je moj cirkusant i rijetko s kim se toliko nasmijem kao s njom. Drago ga ne vidite, ali i on je prisutan, iako vrlo diskretno jer se zapravo bavi svojim stvarima, a nas dvije sa svojima. Ovaj sam video snimila baš prije Uskrsa, ako možda primjećujete da je još uvijek zimska dekoracija, ali od svih uskrsnih sadržaja nije bio došao na red, a sad mi je baš palo na pamet da bi vam mogao dobro doći, jer ipak nam se bliže topliji dani i vjerojatno će mnogi tražiti neke djetalnije i zdravije varijante, pa sam se zato ipak odlučila sad vam ga napraviti. Prvo smo krenule raditi keks, da ga možemo staviti peći dok radimo kuglice. Sve što ćemo raditi je toliko jednostavno i smučka se za čas, sve u jednoj posudi. Ja ću vam recept za ovaj keks napisati ispod videa, da sad ne ulazim u detalje, ali u principu mu je baza od zobi, badema, nekog tekućeg zaslađivača, ali to može biti i med, datulje i kokosovo ulje.
Ali se možete dalje igrati s okusima, pa u jednu varijantu dodati, na primjer, suhu marelicu, jabuku ili zapravo koje god sušeno voće volite. Dodamo mu malo sode bikarbona da se malo digne u pečenju i sve se sjedini u sjeckalici. Od mase se oblikuju keksići, pri čemu je normalno da se kokosovo ulje malo cijedi. To nije problem jer su zbog njega sočniji i ukusniji, tako da je bolje da se cijedi nego da ga ima manje. Peče se na temperaturi od otprilike 180 stupnjeva Celzijevih, ovisno o vašoj pečenici, oko 10 minuta, ali pazite na njih da se ne prepeku, jer se svi ovi sastojci mogu jesti sirovi, tako da njih ne treba zapravo puno peći, čisto malo da se sjedine, pa ih radije izvadite i prije, iako vam možda ne izgledaju pečeni. Dok su se keksići pekli, mi smo krenule pripremati te njene kuglice od kakaa. Zašto kažem njene? Zato što ih je ona izmislila, pa tu nema nekog sad točnog recepta u smislu omjera, ali kako su se meni svidjele točno onakve kakve ih je ona prve radila, ja sam je natjerala da se sjeti što je sve točno stavila i kako je sve to radila, a to je upravo ovo što ćemo vam sad pokazati. Potrebno nam je dakle opet kokosovo ulje kojeg mi je taman malo ostalo, pa sam ga stavila direktno u mikrovalnu da se sve sa stjenke fino otopi na dno. Orasi, sjemenke industrijske konoplje, datulje, kakao, ali 100%, ne instant mješavinu, med i avokado. Ja sam baš za ovo ostavila polovicu avokada od sušija. U međuvremenu su se spekli kolačići pa smo ih izvadile, a moji specifični zahtjevi oko snimanja nisu mogli proći bez humoreskne kritike ove moje cirkusantice, jer kao što vidite u jednom trenutku je počela otkazivati poslušnost. Kuglice radimo tako da prvo u sjeckalici pomiješamo orahe, nekoliko datulja i sjeme industrijske konoplje, onoliko glatko koliko vi to želite. Ja više volim da je finije, a ona recimo voli da ostaje koji komadić za griskati. U drugoj posudi je potrebno zgnječiti avokado s kokosovim uljem. Moje je već bilo otopljeno, ali može se i s krutim oblikom, zapravo još je bolje jer ga je takvoga bolje gnječiti ovako s avokadom. Kad smo gotovi s gnječenjem i sjeckanjem, obje smjese sjedinimo i toj smjesi dodajemo kakao po želji i ovisno o tome koliko smo ga stavili, zaslađujemo ga s medom. Ako ste ljubitelji kakaa kao Nataša, ovo je mjesto gdje ćete ga moći staviti u velikim količinama, ali će vam, ponavljam, trebati malo više meda jer je 100% kakao dosta gorak. Ja znam da ova smjesa ne izgleda ni malo primamljivo, ali vjerujte, okus joj je potpuno suprotan izgledu i zato se nemojte obeshrabriti. Od smjesa oblikujemo kuglice koje su u ovoj fazi dosta masne jer se otapa kokosovo ulje, ali bez brige, nakon već sat vremena u hladnjaku se stvrnu i to ćemo kasnije pokazati. I moram vam ponovno reći, okus ovih kuglica je toliko fin da je moj dragi oduševljen, što se baš rijetko događa, pa bih vam svakako preporučila da ih probate, iako vam možda ne izgledaju premamljivo.
Sad kad smo sve napravile, kuglice su stavljene na hlađenje, keksići su se ohladili, preostalo nam je samo izrezati suši i sve pripremiti da možemo ići gledati film. Ja sam opet imala viziju kako bi snimila slaganje sušija, ali naravno da je to ipak previše zahtjeva za ovu cirkusanticu, pa mi je ponovno odlučila pomrsiti planove. Kao što možete vidjeti, keksi izgledaju savršeno. Kasnije ću vam pokazati i presjek gdje ćete vidjeti kako su sočni i mekani, što je upravo ono što želimo od ovakvog tipa keksa, kojeg ako volite, onda će vam i ovaj okus biti jednostavno savršen. I tako, nakon što si pripremimo sve što ćemo grickati, uvalimo se na kauč i odaberemo si neki film. Novost u našim druženjima je i moj Šimi, kojeg nije bilo prije nego što je otišla, a iako vjerujem da bi bio puno sretniji s našom nekadašnjom mezom, njemu je ipak najvažnije ovaliti se i uživati s nama. A ja se nadam da ste i vi uživali s nama. Ako jeste, ne zaboravite kliknuti palac gore, javite mi se. I hvala vam što ste bili s nama. Ako ste novi ovdje, preplatite se na kanal za više mojih videa, a možete mi se pridružiti i na Instagramu za više mojih svakodnevnih sadržaja. I još vam samo šaljem jedan veliki zagrljaj i puno vas pozdravljam do sljedećeg videa. Bog! you